U Splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu večeras je izvedena posljednja ovosezonska premijera, baletna predstava Onjegin glasovitog redatelja i koreografa Vasilija Medvedeva. Proizvedena u Nacionalnom kazalištu u Pragu postavljena je na brojnim svjetskim pozornicama, a splitska premijera ujedno je i hrvatska. S Onjeginom splitski je balet dobio zavidnu svjetsku produkciju. S tim istim Onjeginom prije 23 godine počela je svjetska karijera Vasilija Medvedeva. Koreograf, redatelj, dramaturg i autor glazbene koncepcije, Medvedev je Onjegina prvi put postavio u Pragu, a njegov današnji asistent Stanislav Pečo igrao je naslovnu ulogu. Zanimljivo je da ova predstava postoji 23 godine i gotovo se nije značajnije mijenjala, a i dalje privlači publiku. Splitski balet ima vrsne soliste i ansambl koji su odlično odradili svoje uloge. Možda se malo mijenjala scenografija da se prilagodi kazalištu, koreografija i glazba ne mijenjaju se. Libreto je prema motivima Puškinova remek dijela Jevgenjin Onjegin napravio Valerij Modesto. Uz ulomke iz različitih dijela Čajkovskog u izvedbi orkestra Splitskog kazališta pod ravnanjem maestra Harija Zlodre oživjeli su ga solisti i ansambl Splitskog baleta. Glazba Čajkovskoga je jako inspirativna, koreografija je savršeno prati i daje mi prostor da kroz nju izrazim emocije. Publika može očekivati osjećaje. Ja kad mislim o Onjeginu, ja mislim o davanju emocija. Glazba Čajkovskoga nije uobičajena glazba što se može čuti u operi za ovaj roman, ali opet je vrlo usklađeno s koreografijom. Medvedev je za svog Onjegina dobio Puškinovu nagradu za balet. S njim je otvorio vrata svjetskih baletnih pozornica, sada Splitska otvara svijetu, na radost štovatelja Puškinova dijela i sve vremenske glazbe Čajkovskog.